Održan je sastanak čelnika grada Čazme s predstavnicima Ministarstva znanosti i obrazovanja i saborskih zastupnika druge izborne jedinice na temu prijenosa osnivačkih prava osnovne škole Čazma. O rezultatima tog sastanka više nam je rekao čazmanski gradonačelnik Dinko Pirak. Pa evo, drago nam je da je delegacija Ministarstva prosvjete bila ovdje, da su bili ovdje kod nas. Bio je gospodin pomoćnik ministra Momir Karin sa suradnicom, gdje smo razgovarali, znači, o našim problemima, jer znate da već dugo vremena tražimo osnivačka prava nad osnovnom školom, gdje smo dobili potporu za svoju težnju i dobili, evo, na neki način i osiguranje da će i ministarstvo u budućnosti pratiti naše potrebe koliko to, evo, kao što su to činili i do sada. Zašto kažem do sada? Zato jer, evo, županija, imamo saznanja da nas je zakidala niz godina za decentralizacijska sredstva koje država šalje za našu školu. Negdje oko 750.000 kuna izostaje u našoj školi za održavanje, što, evo, rezultiralo je raznim incidentima. Jedan od tih je upravo i rušenje stropa u nekoliko naših učionica koje su bile zatvorene više od mjesec dana. Dakle, želimo u stvari županiji pomoći da preuzimanjem osnivačkih prava kvalitetnije brinemo o našoj školi. Jedna briga manje za županiju. Grad je spreman s obzirom na fiskalni kapacitet ovih dana, gdje vidimo da novac u gradsku kasu dolazi sve bolje zahvaljujući reformi lokalne uprave koja je, evo, netom iza nas, da možemo preuzimati niz funkcija. Evo, školstvo možemo odmah, ja ću reći da i zdravstvo, ukoliko nam to bude zakonom omogućeno. Tu su sa mnom danas i saborski zastupnici koje smo također upoznali sa ovom temom, gdje smo zajedno, evo, došli do saznanja da u saborsku proceduru idu određeni zakoni kojima će se upravo preuzimanje osnivačkih prava, poput ovog našeg što želimo od Bjelovarsko-bilogorske županije, gdje će biti pojednostavljeno i na neki način da će i država, da li ministarstvo ili Vlada Republike Hrvatske, arbitrirati u ovom problemu da se naprosto ova stvar ne lomi preko djece, jer vidimo da u stvari ovo do sada nije bilo dobro. I u svakom slučaju grad, odgovorno tvrdim da, evo, sa u 10 godina koji su iza nas, da smo u biti izgubili nekih 7,5 milijuna kuna barem, da smo za to već mogli napraviti i novu školu. Dakle, mi smo spremni uključiti sve svoje snage, dakle, novac koji dobijemo od države, kao i novac kojim ćemo mi raspolagati u proračunu, usmjeriti u kvalitetnije i bolje školstvo nego što je to bilo do sada. Pa procedura je upravo takva kakva jest, kako je oni koji diktiraju procedurom, a to su županijski čelnici, kako su je predstavili. Naprosto neprihvatljivo je da ovakva važna točka, gdje jedan grad i gradsko vijeće, roditelji koji, evo, prikupljaju peticiju, gdje imamo preko 1000 potpisa i ta prikupljanje tih potpisa i dalje traje, koje ćemo predati županiji i ministarstvu ovih dana. Neprihvatljivo je da na ovakav način točka se dođe na dnevni red, gdje uopće nema materijala, niti ima naš zahtjev, niti nas je tko pitao na koji način, kako mi vidimo dalje upravljanje školom ako preuzmemo ta osnivačka prava. Naprosto je materijal u vidu jednog površnog zaključka samo dat vijećnicima da se o tome izjasne. I vidimo da je u nekim drugim slučajevima, poput grada Đurđevca koji je prenio osnivačka prava, da je ta procedura bila napravljena jednostavno i bez ikakvih kompliciranja kao što to naša županija predstavlja. Dakle, nema nikakvih komplikacija, imamo podršku ministarstva da preuzmemo osnivačka prava i, evo, u tom smislu smo mi za to spremni. Mjesni odbori Svete Nedjelje ove godine imaju razloga za veseljem. U proračunu su im značajno povećana sredstva, a uspostavljena je kvalitetnija komunikacija na relaciji gradonačelnik mjesni odbori. Osim toga, izgradnja kanalizacijske mreže ide prema planu, a čelnici grada rade na što većoj sigurnosti u prometu. Više o tome kazao nam je prvi čovjek Svete Nedjelje, Dario Zurovec.
Gradonačelniče, sredinom siječnja imali ste jedan sastanak, zapravo jednu edukaciju sa mjesnim odborima. Sazvali ste taj sastanak da biste malo razgovarali o potrošnji sredstava. U 2018. godini u proračunu je zapravo više novca za mjesne odbore. Što ste time željeli postići? Jeste li željeli postići nekakvu komunikaciju na višoj razini? Pa u biti je više elemenata tu htjelo biti zadovoljeno. Prvenstveno, osim te same komunikacije za mjesne odbore, htjeli smo im dati veću ovlast, točnije veći budžet i da im možemo dati veću slobodu pri odlučivanju na što će taj budžet potrošiti, naravno sve unutar zakonskih okvira. Do sada smo imali dosta upita baš od strane mjesnih odbora, dobro, na što mi možemo potrošiti te novce. Mi smo ih odlučili jednostavno sve skupiti, svima im objasniti sve stvari koje ih god zanimaju i vjerujem da smo im dobrim dijelom, ajmo reći, demistificirali cijelu tu stvar vezanu uz potrošnju. S obzirom da ove godine imaju i duplo veća sredstva, neki čak i puno više od duplo, ovisno o veličini mjesnih odbora, to varira između 30, 40 i naravno 50 tisuća kuna i vjerujem da sa takvom jednom cifrom mogu ipak napraviti puno veće zahvate. Naravno, ovisno kako će se ponašati i kako će to trošiti i na što će se utrošiti sredstva, vjerojatno ćemo ta sredstva i povećavati u buduće. Naravno, ukoliko ne budu baš racionalno raspolagali sa tim sredstvima ili ne budu bili odgovorni, naravno da ćemo i ta sredstva i smanjiti. Naravno, sve tu ovisi naravno mjesnim odborima. Mjesni odbori kao jedna produžena ruka gradonačelnika vjerujem da mogu napraviti jako puno, pa im treba dati prvenstveno priliku da se dokažu. Kako su oni zadovoljni evo, sa tim sastankom? Pa mogu reći da je generalno jako pozitivna reakcija, imali su puno pitanja i vjerujem da smo im na sve odgovorili. Rekli smo u slučaju da ima još kakvih nedoumica, iako mislim da smo manje više sve prošli, opet su nam se slobodni obratiti i tu problema nema. Moramo se dotaknuti kanalizacije, kako ide to u Svetoj Nedjelji po vašim naseljima? Pa evo, što se tiče kanalizacije, ona se lagano privodi, barem što se tiče ovih magistralnih vodova i određenih ulica, lagano prema kraju. Mogu reći da je kanalizacija jedan najgori građevinski posao i najgori građevinski zahvat. I dugotrajan, jel? I dugotrajan jako. I tu naravno da građani dosta često i nemaju živaca, što je logično. Mislim, pretpostavite si da imate nekoliko mjeseci razrovano dvorište, da bi vi bili sretni da se morate parkirati kod susjeda ili na kraju ulice. I naravno da tu tražimo uvijek i inzistiramo na određenom ubrzanju kod izvođača, a isto tako i tražimo građane razumijevanje za tako nešto, jer to je prvenstveno radi njih. Osim znači postojećih gradilišta koje imamo, pogotovo vezano za Breze, Jagnjić dol, Novake i Rakitije, čak i jedan, ja mislim, mali dio i u Bestoviju koji je samo vezan za priključke. Mogu reći da smo isto tako lagano pri kraju što se tiče dovođenja drugog slijeva koji je vezan naravno na Kerestinec i kasnije na koji će se vezati jedan dio Brezija. Kerestinec nema kanalizaciju, ona se obećava već 25 godina. Isto tako jedan dio i Male Gorice, jedan dio naravno i Jagnjić dola koji će ostati, to jest Jagnjić dola je sada potegnut, ali recimo da dio znači, kod Srebrnjaka, znači u cilju nam je ta ostala dva slijeva dovesti tako da bi cijeli grad na koncu kroz nekoliko godina bio na kanalizaciji. Velim, ona se jako dugo obećava. Što se tiče prakse, mi smo to odlučili pretvoriti u djelo i praktički u zadnjih nekoliko godina se nije radilo ovoliko na kanalizaciji koliko se radi sada. Dosta se na vijeću govori vezano uz ceste, vezano uz rotore, vezano uz sigurnost na cestama. Kako vi gledate na tu cijelu situaciju? Pa evo, pogotovo nakon nesreće u Samoboru koje smo nažalost svi svjedočili, mogu reći da je broj upita prema ležećim policajcima, prema izdignutim plohama, prema kamerama, prema policiji drastično se povećao. Mi smo imali sastanak i sa načelnikom policije u nekoliko navrata gdje smo dogovorili načelne mjere što se tiče provjere sigurnosti preko nekoliko pozicija gdje će se pozicionirati kamere, pa od pozicija znači gdje će biti takozvane lažne kamere, ali će povremeno unutra biti smješteno, tako da nikad neće vozači znati da li unutra je ili nije, ne bi se malo apeliralo da smanje brzinu, a naravno ostalo smo sve i napravili prometne projekte. Do sada se nije možda tome toliko pozornosti pridavalo, no s obzirom na, mogu reći, poprilično veliki broj upita, mi smo tu platili jako puno prometnih projekata. Jedna procedura je da vi prvo morate imati interes, naravno, javnosti,
identificirati, znači nekakvu poziciju gdje bi to stavili, angažirate prometne stručnjake, naravno se uz blagoslov policije i onda se tu ide izvođenje. Ja mislim da smo tu jako puno tih projekata napravili, naravno sad ćemo realizirati jedan po jedan i tako poboljšavati stanje sigurnosti, to jest povećavati sigurnost u gradu kroz naravno razdoblje. Evo, sjetila sam se sad nevezano uz promet, vezano uz temu turizma. Sveta Nedjelja u protekloj godini bilježi zaista puno dolazaka turista, puno noćenja, više od, u odnosu na 2016. godinu. Išli smo i u vaš turistički informativni centar koji ste i otvorili prošle godine, krajem godine. Jeste li zadovoljni? Evo, Kamp Zagreb zaista ima dobre rezultate. Jeste li zadovoljni što su turisti prepoznali Svetu Nedjelju? Pa definitivno jesam. Mogu reći da baš što se tiče turizma još uvijek vidimo prilike za poboljšanje, pogotovo oko naše ponude i tu ćemo ciljati preko turističke zajednice i naravno i putem svih ostalih stvari koje možemo pružiti da se taj dio kopnenog turizma kod nas maksimalno dignu na jednu veliku razinu. Daleko od toga da mi možemo konkurirati u nekom gradu u Dalmaciji, ali mislim da ovdje tu, s obzirom na blizinu autoputa, točno na to što autoput prolazi kroz naš grad, mislim da možemo napraviti jako dobar posao i to ćemo i napraviti sigurno. Drago mi je. Hvala vam puno, gradonačelniče, na razgovoru. Hvala vama. Područje općine Jasenovac, 23 godine po završetku Domovinskog rata, pokazuje da se u taj kraj život vratio unatoč svim poteškoćama. U tome najveću zaslugu ima čelništvo općine, koje kroz različite projekte doprinosi da tamošnji žitelji imaju što bolje uvjete za život, ali i rad. Što će se od najznačajnijih projekata ove godine raditi na području općine Jasenovac, doznali smo od načelnice Marije Mačković. 2018. godina, proračunska godina, mogu reći evo da je krenula na neki način i očekivano, jer da bi nešto postigli stvarno se mora marljivo raditi, biti uporan, imati točnu i pravovremenu informaciju o projektima koji su raspisani ili koji će biti raspisani. Mi smo upravo evo vezano uz taj dio što ja i moji suradnici nastojimo biti menadžeri, jer u jednoj općini jako je važno imati informaciju i truditi se i imati projekte. Tako smo 8. veljače ove godine potpisali ugovor, vezano je za rekonstrukciju nerazvrstane ceste vrijednu 6.832.000 ovdje u Jasenovcu, koja će skratiti put od poljoprivredne industrijske zone prema autoputu na D47. Vezano uz ostale projekte u ovoj godini, moram reći da je upravo završen natječaj za reciklažno dvorište, također koji smo kandidirali Ministarstvu zaštite okoliša i energetike. Proveli smo otvoreni postupak javne nabave, izabrali smo izvođača radova za građevinski dio i za opravljanje reciklažnog dvorišta. Sredstva su 85% su iz Europskog kohezijskog fonda, a 15%, odnosno 10% smo uspjeli dobiti od Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije, a općinu će to koštati svega 5%, vrijednost investicije je oko 2 miliona kuna. Također smo ponosni što smo prvi u našoj županiji dobili projekat iz Europskog socijalnog fonda, program za želi, program zapošljavanja žena, gdje je predviđeno 25 žena koje će pomoći svim starim, nemoćnim i svima ono osobama na području općine Jasenova, znači dakle u 10 naselja predviđeno je 200 korisnika kojima je potrebna pomoć, bilo vezano uz kućanske poslove, bilo odlazak liječniku, bilo posredovanje kod institucija. Znači sva ona pomoć koja je nekom potrebna moći će dobiti kroz ovaj projekat. Projekat je vrijedan 4.300.000 kuna, već smo dobili avansna sredstva. U tijeku su aktivnosti vezano uz zaposlenje voditelj i administrator, u tijeku su aktivnosti koji će pratiti ovaj program. To je projekt zelene nabave i svega ostalog potrebno za provođenje projekta i u tijeku je odabir kandidatkinja vezano uz provedbu projekta. Partner na tom projektu su nam Centar za socijalnu skrb iz Novske i Hrvatski zavod za zapošljavanje iz Kutine, dakle obvezni partneri svugdje u Hrvatskoj isti projekat. Cilj je znači dakle da žene koje su teško zapošljive na tržištu rada uz pomoć starijim
starijim i nemoćnim i invalidnim osobama, također ulažu za sebe kako bi bile konkurentne na tržištu rada. Također vrlo važna investicija u ovoj godini i možda za povijest investicije su to i ova nerazvrstana cesta i još jedna investicija vodovod naselja Jasenovac koji je star preko 43 godine mreža. Ušli smo u program Hrvatskih voda kojima svakako treba zahvaliti na razumijevanju vezano uz vodoopskrbu na području općine Jasenovac, jer svih 10 naselja u općini Jasenovac ima vodu, znači nema sokaka gdje se ne može netko priključiti na vodovodnu mrežu, ali problem je ova stara mreža u Jasenovcu, jer ako Jasenovac nema vode, onda neće imati ni jedno naselje. Rekonstrukcija je vodovoda nužna iz razloga što imamo poljoprivrednu industrijsku zonu i ostale subjekte gdje je nužno određeni pritisak za te subjekte, za njihovo vršenje njihove djelatnosti, a s ovom postojećom mrežom nismo u mogućnosti to omogućiti, tako da će ići rekonstrukcija mreže. Već jedan ugovor na 1 milijun kuna je potpisan, očekujemo potpisivanje drugog ugovora za koji smo se posebno kandidirali i je bio otvoren natječaj u Hrvatskim vodama, vezano je uz smanjenje gubitaka, pa ćemo osim toga što će se pokušati iznaći i napraviti elaborat smanjenja gubitaka i isfinancirati i dio najugroženijih ulica gdje su najveći gubici na području naselja Jasenovac. To je itekako važno i bitno za povijest kao što je bilo i prije 43 godine. Preko Ministarstva regionalnog razvoja obnovili smo dom za, kao centar kulture za smještaj i boravak hrvatskih branitelja sa jednom zavičajnom sobom. Što se tiče Ministarstva kulture, na javni poziv Ministarstva kulture svake godine se javljamo i moram reći da smo i ove godine dobili 6 projekata, ukupno vrijednosti oko 600.000 kuna, gdje spadaju ruralna cjelina Krapje, gdje spada objekt Kožare, gdje spada dom u Jasenovcu i sakralni objekti u naselju Krapje i župna crkva u naselju Jasenovac. Dakle, vezano uz normalan način života, jer vi nemate nekih velikih aktivnosti u ovakvim manjim sredinama, ali mislim da svi zajedničkim radom i trudom nastojimo omogućiti što kvalitetniji život stanovnika prema našim mogućnostima ili javljajući se na moguće natječaje sa spremnim projektima. Trenutno imamo pripremito 6 dozvola, ishođenih građevinskih dozvola i kandidirali smo trenutno i čekamo rezultate vezano uz završetak poljoprivredne industrijske zone, to je treća faza i ovih dana bi trebali izaći rezultati i za taj dio pa bi se zaokružio i taj projekat poljoprivredno-industrijske zone. Aktualni infrastrukturni projekti i izgradnja dječjeg vrtića kojim će biti riješeno pitanje smještaja predškolske djece u općini Križ te aktivnosti na master planu javne rasvjete bile su teme o kojima smo razgovarali s načelnikom općine Markom Magdićem. Općina Križ vrijedno radi na razvoju svoga mjesta. Jedan od aktualnih projekata je izgradnja dječjeg vrtića. Da, to je dugo očekivani projekat. Projekti prethodne 4-5 godina, znači projekt na koji smo dugi niz godina radili, naravno ganjali smo da se tako izrazim i sufinanciranje, odnosno izvore financiranja za taj projekat predškolskog odgoja. U svakom slučaju ono što nas veseli, evo što mogu se pohvaliti, tako da su radovi napokon krenuli. Projekat koji je vrijedan nešto malo manje od 9 milijuna kuna za općinu Križ, 150 djece, modularni vrtić po svim normama i predškolskim standardima, niskoenergetski vrtić i tako dalje. Radovi su krenuli, rok izgradnje 6 mjeseci. Nadamo se i da će nam viša sila ići u prilog, odnosno da će vremenske prilike biti pogodne, pa samim time da će vrtić biti sagrađen u roku. Ono što još mogu reći, a to je da smo se prijavili na mjeru 741, čekamo odgovor da li smo prošli. Radi se o 1 milijun eura, dakle što su značajna financijska sredstva. Naravno, samu izgradnju smo pokrili iz kredita komercijalne banke, no u svakom slučaju bilo koje oblik sufinanciranja nećemo odbiti. Hoće li izgradnjom tog vrtića biti riješeno pitanje smještaja predškolske djece?
svakako da hoće. Predvidili smo sve odgojne skupine, također predvidili smo u projektnom zadatku i polivalentnu dvoranu koja bi mogla poslužiti u komercijalne svrhe. Dakle, tako da jedan moderan objekat koji bi trebao odgovoriti svim onim zadaćama i izazovima, reći ću predškolskog odgoja, na ponos jasno i roditelja, ali prije svega da nam djeca budu sigurna, da imamo nekakve kvalitetne uvjete i standarde u cijeloj priči. Objekat se nadam da će riješiti pitanje ostanka, odnosno ono promijeniti demografsku sliku, što je boljka svih ruralnih krajeva, pa tako i općine Križ. Evo, iz tog razloga to je i odgovorno pitanje da li ima smisla izdvajati tolike silne novce za tako nešto. Radi se i na razvoju master plana općine. Master plan javne rasvjete, ako na to pitate, dakle svakako da se radi. Općina Križ ima 1120 i nešto rasvjetnih tijela, pokriva 16 naselja koliko čini općinu Križ. U svakom slučaju ćemo mi u dogledno vrijeme vidjeti po kojem modelu ćemo ići u izmjenu tih rasvjetnih tijela. To je projekat od nekoliko miliona kuna vrijednosti koji treba svakako kao i sve druge projekte kvalitetno pripremiti, definirati projektni zadatak i tako dalje. Da li ćemo ići u iskorištenje europskih sredstava gdje moram priznati malo zapelo ili ćemo ići u klasični ESCO model, to ćemo još vidjeti. U svakom slučaju javna nabava nam je skoro pred početkom, što znači da bi već vrlo brzo usudit ću se reći prvom kvartalu ove godine pokrenuo cijelu priču oko izmjene tih ulične rasvjete i evo, time bi zapravo poboljšali također standard, dobili novo svjetlo, režim rasvjete ne bi bio samo do ponoći, već cijelu noć i opet bi imali za nekoliko desetljeća riješeni i to pitanje. Što je sa infrastrukturnim projektima? Evo, trudimo se svakodnevno gotovo prijavljivati na razne izvore financiranja i sufinanciranja, bilo da se radi o Zagrebačkoj županiji, bilo da se radi o ministarstvima ili ostalim potpornim institucijama, naravno i fondovima EU. Moramo ovdje iskoristiti priliku i pohvaliti svoje stručne službe, naime pripremili smo prilike 4, 5 do 6 projekata koji su ili na našu inicijativu samostalno ili u suradnju sa Zagrebačkom županijom ili nekim drugim partnerima. Prema tome, o ishodu tih natječaja će ovisiti realizacija onih planiranih programa i projekata koji smo si zadali u proračunu za 2018. godinu, ali u svakom slučaju pratimo natječaje, bit će tu i sanacije krova na društvenim domovima, biti će i sanacije nekih kolnika, dogradnje ili izgradnje pješačkih staza i biciklističkih, ovo što smo već sami spomenuli, jel, ovi infrastrukturalni projekti, odvodnja, vodovod i tako dalje. Znači, još jedanput, terminski plan i realizacija svega onog izglasanog na proračunu će ovisiti o tome koliko ćemo biti uspješni u povlačenju sredstava.